Ja sam Milkica Ivanković i večeras mi je dodijeljena uloga voditeljice. Drago nam je što smo ponovo u Bihaću sa našim domaćinima i samo da kažem da ćemo večeras zabaviti raznolikim programom koji će izvoditi naša dva prijateljska ansambla Banja Lučki vez iz Banja Luke i prijatelji sa UNE Bihać. Kao vidite, Banja Lučki vez polako zauzima svoja mjesta. Ansambl Banja Lučki vez večeras će u prvom bloku izvesti ove pjesme. O čemu bi mi prejavali, nego prva pjesma mora da bude o Vrbasu. Banja Luko, tebe Vrbas dijeli, izvodi Nenad Stanišić. Kad zaškripi kapija, izvodi naša solistica Danica Zvonar. Zaplakala moja draga, čućemo izvođenju Danila Ponjarca. Zašto da ne uzmem nju, otpjevaće nam Zlatko Trožić. Okrećeš mi leđa, pjevaće Božena Serdar. I na kraju ovog bloka, ne gledaj me curo tako, izvešće i Borislav Drobac. Hvala i se vidimo. Thank you.
Thank you.
Draga publiko, ovo je bio prvi blok pjesama od našeg ansambla iz Banja Luke, Banjalučkog veza. A sada će se oni povući sa scene, a doći će nam na scenu domaćini, to jeste naši domaćini. A dok se naša dva ansambla zamijene na svojim mjestima, ja bih pozvala predsjednike oba dva ansambla, to je gospodin Zlatko Trožnić i gospodin Zlatko Pečenković, da vas pozdrave i da predstave svoje ansamble i da nešto kaže o našem druženju i prijateljstvu. Hvala. U ime ansambla Banjalučki vez zahvaljujem se na ovoj posjeti, izuzetno impozantno je za nas. Prosjek našeg ansambla, jedan kolega izračunao 66 godina, znači sve je jasno, nemojte zamuka, neko od nas malo ispadne u intonaciji, znači sve je to za naše godine primjetno. Šta želim još naglasiti? Prijateljstvo sa prijateljima Une ne traje od skoro, nego je to već dugi niz godina. Baštinimo muziku koju ste čuli već, koju izvodimo, znači to je evergreen muzika, starogradske pjesme, uglavnom ono na čemu su naše generacije počivale, stasavale i to im je ostalo u srcima da tu muziku i dalje baštinimo. Kao i prijatelji sa Une, znači tu smo negdje sličnih repertoara. Vama još jedan put od srca želim da se ugodno provedete. Poslije ovog bloka naši domaćini će preuzeti palcu, a mi ćemo sačekati drugi blok i uživajte. Hvala vam lijepo. Hvala vam, gospodinu Trožiću. Što se tiče našeg ansambla, mi postojimo od 2002. godine. Od 2014. godine smo registrirani kao udruženje građana pri Ministarstvu pravosuđa i uprave Uskosavskog kantona. Dosta smo putovali, nastupali u Bihaću, u Sloveniji, u Hrvatskoj, u Banja Luci naravno, i ovo nam je jedno sedmo druženje danas. Nastavimo, budući da se bavimo istom vrstom muzike ili glazbe kako ko hoće, nastavimo održati sedamlinku starogradske i pjesme iz Jugoslavije, koje se uvijek moderne, jer ih uvijek svi vole, dakle od makedonskih pjesama, srpijanskih, bosanskih i tako dalje, i naravno starogradske muzike. Već ćete sad u drugom bloku čuti jedan dio ovih pjesama, a u da ne zaboravim reći da pripremamo neke projekte sa ansamblom Banjalučki vez, projekte gdje ćemo imati zajednički ansambl, gdje ćemo zajedno svirati, pjevati i zajedno putovati. Ovo što smo već raz u Bihaću, to je jedan od segmenata druženja, a nastavit ćemo saradnju i u drugim državama. Van. A dok se naša ansambla ovdje zamijene na pozornici, vi ćete imati priliku da poslušate našu glumicu iz Banja Luke, gospođu Nevenku Rodić, i ona ove godine obilježava 50 godina
svog umjetničkog rada. I ovom prigodom ona će nam se obratiti i sa nekoliko kraćih pjesama. Čujmo šta će nam tim pjesmama Nevenka poručiti. Hvala. Glumci vole malo žešće aplauze, čujem. Dobroveče, poštovana publiko. Dobroveče, prijatelji. Dobroveče, dragi Bišćani. Radujem se što sam i ja, kao dramski umjetnik, dio večerašnjeg koncerta Velika dva ansambla. Sa puno emocija želja nam je da sa ovoga mjesta pošaljemo ljubav svima vama. Hvala vam što je tu nas. Veđeni most od Nasihe Kapidžić-Hadžić. Kad jednom dođeš u grad od lišća, da budeš najdraži gost, vidjet ćeš kako obale travne na ruci drže most. Most vezen žicom, svilenom tankom, u sedam boja tkan. Ogledalo mu zelena rijeka, a ukras sunčan dan. Ukras vjetar ga njiše ko voda čamce, svezane u plićaku. Rojevi svitaca nad njim se pale, pa blistaju mraku. Divnim ga šumorom slave vrbaci, prepuni malih snova. Nikomu nije pjevao ljepše od bijelih bagremova. Kada nam dođeš u grad od lišća, da budeš najdraži gost, preći ćeš i ti korakom lakim vitki vezeni most. Do 18. Budi dijete, zavoli zvijezde, a u duši budi dijete dovijek i tako ćeš biti veliki čovjek. Od rođenja do mladosti lijepe, budi malo veliko dijete, dok u duši, u sreći, u mašti rastu tvoji snovi krilasti. Od rođenja do kraja života u tvom srcu nek cvjeta ljepota. U ljepoti neka se ogleda čitav svijet na licu djeteta. Od rođenja do čovjeka pređi put od sna do zvijezda. I jedna moja pjesma. Ti ćeš otići gdje se pjeva, a ja gdje ću? Odsanjani proplanci krvi naviru u dan svaki paklene palčine. Hoćemo li opet zeleniti u proljeće, vratiti se brezama, treperiti opet veseli i tanki? Svići već jednom, dokle ću da sanjam? Srce je nerazumno more, uvijek bi da se vraća u blage rumeni, u tople kiše. Jer ljubav je ako nas je strah da nešto gubimo. Hvala, hvala naše Nevenki. A na scenu je ponovo došao ansambl Banjalučki vez i ja ću vam pročitati sa kojim će se sljedećim pjesmama u ovom bloku predstaviti. Prva pjesma, Oči moje, klejpom bih vas kleo, izvešće nam Vaso Trifković. Pjesma Zelena rijeko, izvešće Zoran Janić. O kojim rijekama će on pjevat? Pa naravno o Vrbasu i o Uni. Iskoči se, otvori dušu, otpjevat će nam Nada Plota. Kaži suto, kaži dušo. Ovu pjesmu će izvesti naš duet Anđelka Ročenović i Danilo Ponjarac. Gdje si dušo, gdje si ravno? Pita se Ankica Terzić. Slike u oku, izvešće Nebojša Stević. Hvala, poslušajte.
Yeah.
nama, što se za mene rodi, ona je bila nježna kao list na vodi. Godine duge su prošle, umora vraćam se k tebi, kad gledam obale tvoje i sanja po njoj. Zelena rijeko šumi, kao prije kad bila je tu. Zelena rijeko šumi, bar me malo sjeti na nju. I ne pridi na obale svoje, gdje smo s tobom bili nas dvoje. Kad si postala bio nas zelena rijeko. Ti me vodi u druga jutra, kad ja tražim do naše sutra. Ti mi pričaj, pričaj o njoj zelena rijeko. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Samo se ja, neče, evo čula sam se. Htjela sam vam reći, tako to radi ansambl Banjalučki ves iz Banja Luke, koji će se sad povući sa scene, a na sceni će ponovo doći naši domaćini, prijatelji, salamina. A dok oni se ovdje na sceni izmjenjuju, vama će se predstaviti naša solistica, solistica Banjalučkog veza, Danica Zvonar. Ona ne samo da solo pjeva, ona u slobodno vrijeme i piše. Ovom prigodom je nešto napisala, pa ćemo poslušati šta je Danica nama to napisala. Izvoli Dano, samo da se probim. Koncert prijateljstva Bihać 2023. Banja Lučki vez i prijatelji sa One. Prijatelji sa One u goste nas pozivaju da sa nama duše pune skupa zapjevaju. Bihać i Banja Luka, dva grada predivna, svaki od njih svoju rijeku ima, a one su ponos svojim građanima. Prelijepa je Una, gledajući je siđem suma, ljepote njene vode, osjećaj duhovne slobode. Tu se ljubav rađa, na njoj plovi srećna vađa. Ko na Uni nije bio, nije život osjetio. Prošetajte, dragi ljudi, sve ljepote Una nudi, radost i u srcu budi. Vrba svodna, voda hladna ljeti, ko se kupa, taj osjeti. Ta zelena, divna rijeka budi radost kod čovjeka. Svježinu nam vrba zdaje, koja nikad ne prestaje. Neka vječno Vrbas traje i nek se pokaje ko kroz Banja Luku prođe, a na Vrbas ne dođe. Banja Luko i Bihaću, dva prelijepa grada, ja ću vječno da vas volim za uvijek i sada. Vaši dobri ljudi, djeca, veselo pjevaju, kud god oni krenu, svoju ljubav daju. Vrbas voda nosila jablana,
ona rijeka pjesmom opjevana. Zato smo vezani rijekama ljubavi i nemojmo dozvoliti da nas ko rastavi, nego da se naše druženje nastavi. A sada bih pozvala na binu da izađu naša dva predsjednika, naša dva Zlatka, pa da izmjene poklone koje su pripremili jedan za drugog. Izvolite. Poslije toga nemojte još otići dok naš kolega Muharrem Lipović ne pusti tri nova spota koje smo mi radili prije par godina. I ovaj zadnji od gospođe Ajke Kolakovića. Prijateljskog druženja. Na kraju ćemo svi učesnici da zapjevamo odjavnu numeru Ko te ima, taj te nema. A poslije te numere, nemojte još otići, naš solista Milan Kajmakov će da osvira na fuli jedno kolo. Da, uz Ko te ima, taj te nema pjevaće Zlatan Nizić kao solista. Hvala. Oh,
jedno to, da ću kazati, kolubarski vez.